Ako koristite sredstva za čišćenje lica, a pogotovo šminke, i ta sredstva izazivaju sušenje kože, onda bi vam mogao biti posebno zanimljiv sljedeći recept. Dakle, pripremat ću tabletice za čišćenje lica koje dubinski čiste kožu, a nakon korištenja ona ostaje meka i svilenkasta. U ovom receptu osnovna biljka je lavanda i to vrlo mala količina cvjetova, dakle ne morate imati plantažu niti vrt, dovoljno je nekoliko posudica na balkonu pa da skupite nekih 10 cvjetova. I onda ih malo posušite 2-3 dana i potopite u med. I taj med treba stajati negdje na toplom nekih 10 dana kako bi upio eterična ulja iz cvjetova. Nakon 10 dana cvjetove lavande izvadite van i ono što ste dobili jedan je od osnovnih sastojaka ovog recepta. Dakle, jedan poseban med koji miriši na lavandu, koji će hidratizirati i hraniti vašu kožu. U ovom receptu nema nikakvog kuhanja. Bitno je da sve sastojke koje ste pripremili dobro pomiješate i povežete. Dakle, krećemo sa 0,5 dl bademovog brašna. Badem djeluje vrlo njegujuće na kožu. I zatim tu dodajemo 2 jušne žlice gline. To može biti bijela kozmetička glina ili zelena, svejedno je. I kad ste to dobro pomiješali, dodat ćete i med koji ste ranije pripremili sa lavandom i to u količini od 1 jušne žlice. E sad, ta smjesa ne bi smjela biti previše vlažna, pa ovdje dodajte nekih 20 kapi hidrolata po želji, možda hidrolata ruže. I cijelu priču završite sa 20 kapi eteričnog ulja lavande. I nastavite miješati sve dok ne dobijete konzistenciju plastelina. Dapače, bilo bi dobro da tu svoju gotovu smjesu na kratko zarolate u običnom masnom papiru za pečenje kako bi dobili neku vrstu valjka koju možete lijepo narezati nožem na 5-6 dijelova. I tako ste dobili gotove tabletice za čišćenje lica. Koristit ćete ih tako da ćete tableticu staviti na dlan, malo dodati vode i jednostavno je razmazati među rukama i tako koristiti za umivanje, odnosno za čišćenje. Izvrsno sredstvo i za dubinsko čišćenje, ali i za skidanje pudera, nakon kojeg koža sigurno neće biti suha, dapače, bit će glatka i mirisati predivno.